Nema u gradu. A nima znači toliko beda da će sa paucima dobiti povjerenje građana. Pa molim vas, to je kiseli krompir uvaljen u prid. Prema tome, pauci su nužno zlo. Tamo gdje ne možete dokazati ljudima da ovdje su dečki ljudi iz policije. Ne možete na haustoru neko parkira, čovjek ne može izići vani. Ajde ga vi odvojiti. Čovjek na haustor parkira, ljudi ne mogu 5 ljudi iz haustora izići na posao. A šta drugo da napravimo? Moramo to premjestiti. I tu neće biti ni upozorenja, neće mu naplatiti, premjestit će ga prvi put. Ali mora ga dići. Da bi ljudi mogli iz dvorišta izići na posao. Ili čovjek upali 4 žmigavca i ostavi na zeleno valu, ide na kavu. I toga ste svjedoci. To je neoprostivo. Ne? Ili ga, da ne kažem prosto, neću biti fin. Na zelenu površinu ga zarove. Ne? I ostavi. Od auto od 100.000 eura. Još sa imenom čovjeka na registraciju. To obično tako bi. Ili nešto slično. Evo. Da volim direktoricu prevoz, direktoricu prevoz da vam već danas te podatke maila koliko mjesečno ona preuzima posao tamo pa. Ali vam može danas zadnjih 6 mjeseci ili godinu dana mjesečno dati informaciju koliko služba, koliko ide onaj jedan papir ide za policiju, jednu platiti sa policiji, kazna i druga je za nas, ne znam koliko je o troškovi, jel? Po zakonu, kako je. Po zakonu se budu reći... Prekršajni nalog za prekršaj i dizajne usluge dizajne. Dizajne, eto, jedan dio ide. To je jedan dio za. Mislim da je nete preko 1000 kuna jedno i drugo. Ne. Ili do 800. Najviše to. Ali to nije malo. Ali niko te ne tera da radiš cirkus. Ne ovaj cirkus od Rodske. Hvala lijepa.